profesora kao osoba koja se bavi zaštitom ljudskih prava svih manjinskih i marginaliziranih skupina i već od referenduma o braku uočila sam da se događa zanimljiv fenomen, a to je da osobe, odnosno grupacije, koje imaju i sredstava financijskih i imaju neku i simboličku moć, traže ukidanje prava nekim marginaliziranim skupinama, a koristeći se rječnikom u stvari zaštite ljudskih prava i traže zaštitu oni koji bi drugima prava ukidali. Danas je ta situacija još apsurdnija zbog toga jer su direktno institucionalizirani, ušli su znači putem stranke HP-a u vlast i znači na vlasti su, a i dalje traže i drugi okrugli stol je bio o tome kako se krše prava klečatelja, klečavaca i molitelja, iako im nikad ta prava ne dokida. Upravo me bila jučer nazvala Arijanu Lekić Fridrih, dakle umjetnica koja tihu misu izvodi na njihovim seansama klečanja i rekla je da je jedan od molitelja lupio zastavom svom snagom po glavi i policija nije reagirala, dok ja stvarno ne znam da je iko nasrnuo na molitelje i da je bilo ikakvih pokušaja fizičkog nasilja. Uglavnom, ono što je važno, to je da se ne širi strah među ljudima koji možda ne razumiju što se, o čemu se radi. Rod nije nikakva prijetnja i nikakav bauk koji kruži Evropom i koji će uništiti ljude. Ljudima u Bošnjacima sigurno nije kriv rod što su ostali bez domova, nego ekološke katastrofe koje nastaju zbog klimatskih promjena. Siromaštvo je posljedica nepravednog kapitalizma, znači nazovimo stvari pravim imenom, a ne rušimo, već stečena je, tražimo ukidanje prava ni ženama, niti bilo koje marginaliziranoj skupini.